Dakle, ono što je bitno da u vrijeme kada je Hrvatska stvarno u teškoj energetskoj krizi, kada nam dolazi jesen i kad naši građani stvarno ne znaju kako će podmiriti te režije, dogodila se pljačka stoljeća. I ono što je bitno da u dvije velike afere u Hrvatskoj sudjeluje jedna obitelj. S jedne strane afera Agrokor Martina Dalić, a sa druge strane afera INE suprug od Martine Dalić. Pitanje je dok takvi ljudi sudjeluju u takvim aferama, dok se takvi novci uzimaju građanima pred očima u vrlo osjetljivo vrijeme kada je ovo nacionalni interes. Znači, energenti su postali tema nacionalnog interesa. Više nemamo problema vojnog, mi smo u NATO paktu, mi smo sada energetski ugroženi i u vrijeme kada smo energetski ugroženi, organizirala se jedna šačica ljudi iz HDZ-a koja je građanima pred očima ukrala 1.200.300.400 milijuna kuna, a pitanje je koliko će to na kraju ispast. Ovo je direktna odgovornost predsjednika vlade, cijele vlade, ministra gospodarstva i ono sigurno što ćemo tražiti da se vrati mandat građanima, a prije toga da predsjednik vlade smijeni nadzorni odbor, smijeni upravu INE, ministra gospodarstva, jer jednostavno Hrvatska ako ovakve greške bude radila u budućnosti, nama nema šanse da dođemo u Europu na rang onih zemalja sa kojima se želimo mjeriti i po demokraciji, i po transparentnosti, i po korupciji. Ovo je kap koja je prelila čašu, jednostavno direktna odgovornost predsjednika vlade, cijele vlade i mislim da je vrijeme da se mandat vrati građanima.